Srbija je zemlja falsifikata. Predstave o stvarnosti su uveliko postale važnije od stvarnosti. Falsifikatori i falsifikati dominiraju državom i javnim prostorom u njoj, tako da se više ne zna šta je istina, a šta laž, čak ni o najvažnijim državnim i nacionalnim pitanjima. Otud opšte nepoverenje u državne institucije sistema, u vlast, pa i u opoziciju. Niko nikome više ništa ne veruje, ljudi više ne veruju ni u sebe i mogućnost da doprinesu promjenama. I onda falsifikovani izbori treba da budu trenutak istine, dok vlast falsifikuje demokratsku proceduru, opozicija svoje jedinstvo, a svi zajedno falsifikuju potpise građana koji navodno podržavaju njihove izborne liste. Podigla se velika prašina kada je otkriveno da je nekoliko stranaka, grupa građana i koalicija izbornoj komisiji predalo svoje liste kandidata za republičke i lokalne izbore sa falsifikovanim potpisima na stotine građana. I mada je to višestruko krivično delo, počinjeno i od onih koji su te liste pravili i od onih koji su ih overili, niko neće zbog toga biti sprečen da na taj način učestvuje u izbornoj trci i niko neće odgovarati. Tako će, posle ovih izbora, vlast biti formirana na osnovu falsifikata i sastavljena od ljudi koji su u samom izbornom postupku počinili takva krivična dela. Ali, u zemlji Srbiji to nije ništa novo i neobičajeno. I aktuelni režim je na vlast došao i drma državom. Ko Majmun Tarabu, već više od decenije, lažno se predstavljajući kao patriotski i proevropski, digla se medijska kuka i motika protiv malih grupa građana i partija, u čijim listama su pronađeni falsifikovani potpisi, mada svi znamo da je to dugogodišnja, više decenijska praksa svih stranaka, naročito onih na vlasti, koje su najverovatnije i ovog puta pozajmile te spiskove sa falsifikovanim potpisima malima sa namerom da nekima pomognu, a neke da kompromituju. Jedino oni koji imaju vlast mogu tako nešto i da izvedu, mali to uprosto nisu u stanju. Srbija je zemlja falsifikata predstave o stvarnosti su uveliko postale važnije od stvarnosti. Falsifikatori i falsifikati dominiraju državom i javnim prostorom u njoj, tako da se više ne zna šta je istina, a šta laž, čak ni o najvažnijim državnim i nacionalnim pitanjima. Otud opšte nepoverenje u državne institucije sistema, u vlast, pa i u opoziciju. Niko nikome više ništa ne veruje, ljudi više ne veruju ni u sebe i mogućnost da doprinesu promjenama i onda falsifikovani izbori treba da budu trenutak istine, dok vlast falsifikuje demokratsku proceduru, opozicija svoje jedinstvo, a svi zajedno falsifikuju potpise građana koji navodno podržavaju njihove izborne liste. Podigla se velika prašina kada je otkriveno da je nekoliko stranaka, grupa građana i koalicija izbornoj komisiji predalo svoje liste kandidata za republičke i lokalne izbore sa falsifikovanim potpisima na stotine građana i mada je to više struko krivično delo, počinjeno i od onih koji su te liste pravili i od onih koji su ih overili, niko neće zbog toga biti sprečen da na taj način učestvuje u izbornoj trci i niko neće odgovarati. Tako će, posle ovih izbora, vlast biti formirana na osnovu falsifikata i sastavljena od ljudi koji su u samom izbornom postupku počinili takva krivična dela. Ali, u zemlji Srbiji to nije ništa novo i neobičajeno i aktualni režim je na vlast došao i drma državom. Ko Majmun Tarabu, već više od decenije lažno se predstavljajući kao patriotski i proevropski, digla se medijska kuka i motika protiv malih grupa građana i partija, u čijim listama su pronađeni falsifikovani potpisi, mada svi znamo da je to dugogodišnja, više praksa svih stranaka, naročito onih na vlasti, koje su najverovatnije i ovog puta pozajmile te spiskove sa falsifikovanim potpisima malima sa namjerom da nekima pomognu, a neke da kompromituju. Jedino oni koji imaju vlast mogu tako nešto i da izvedu, mali to uprosto nisu u stanju. Naprotiv, data im je šansa za popravni i oni su za samo nekoliko sati sakupili i overili potpise koje nisu mogli da obezbede ni za nekoliko dana pre toga. Šta mislite kako ovo očigledno je da su im pomogli oni na vlasti svojim vezama i uticajem jer su im potrebni da kompromituju i biračima ogade izbore? A možda i ukradu bar neke glasove opoziciji. Čeda onoj proevropskoj, a Vacić onoj nacionalističkoj sadesnice, koja sa te strane sve ozbiljnije ugrožava pripadnike vladajućeg režima, čiji je patriotizam sve upitniji, baš kao i evropska orijentacija u isto vrijeme. Režimlije su se potrudile da zagade liste i dovedu u sumnju i neke druge male, ali odlučno opozicione stranke, ubacujući i na njihove liste neke falsifikovane potpise. Tek da svi budu uprljani, a izbori dovedeni u sumnju kako bi što veći broj birača odustao od glasanja. A i za svaki slučaj, ako rezultati budu za njih nepovoljni. Šta je za vladajuću partiju sačinjenu od likova sa falsifikovanim školskim i fakultetskim diplomama, pa i doktoratima, Toma Nikolić, Siniša Mali, Nebojša Stefanović? Aleksandar Šapić. Da falsifikuje izbore. Danas potpise građana na izbornim listama, a već sutra i njihove glasačke listiće. Vraćamo se tako u vrijeme kada su seljaci u Srbiji pre izbora dobijali levi opanak, a posle glasanja i desni. Ili u posleratno vrijeme diktature proletarijata. Kada se glasalo ubacivanjem kuglica u kutiju za ili kutiju protiv, čije je limeno glasno odzvanjalo kad bi neka kuglica tamo zalutala a ako bi ih se u toj kutiji nakupilo toliko da se više ni ne čuje kad nova upadne, po zatvaranju izbornih mjesta došlo bi do presipanja iz šupljeg u prazno, jer nije bilo nikog da to kontroliše i eventualno spreći. Za sedam decenija napredovali smo samo toliko da ima ko da uoči falsifikat, ali ne i da spreći. Moj kolega i prijatelj Rade Radovanović davno, još za vreme jednopartijske komunističke vlasti, napisao je dramu Original falsifikata, od koje je nastao i film 1991, koji je bio posljednji jugoslovenski film zvanično kandidovan za Oscara. Ta filmska drama bavi se odnosima trojice nekadašnjih partizanskih saboraca, koji su se posle pobede i osvajanja vlasti u decenijama komunističkog režima za koji su se borili našli na suprotnim stranama međusobno smenjivali i hapsili jedni drugi. Najčešće zbog Stalina i Rusije, kojima su se najprije kleli na večnu ljubav i odanost, a onda morali da ih se odreknu, dovedeni u situaciju da ne smeju ni da ih pomenu. Još kao dete i sam sam osjetio surovost tih obračuna. Zaradivši ozbiljnu čušku od oca kada sam pitao zašto je na uramljenoj slici druga tita za radnim stolom, iznad njegove glave ispod stakla stavljen beli papirić, da se iza tog papirića krije uramljeni lik nekog brke koji je visio Titu iznad glave, otkrio sam nekoliko godina kasnije kad sam na tu Titovu sliku naišao na tavanu sa polupanim staklom. Tada nisam ni znao da je to Stalin, niko je on bio, jer bio je već zaboravljen danas, prosto nije moguće ne setiti se te posle ratne priče od pre 70 godina. Kad se vidi da je odnos prema Putinu i Rusiji jedna od glavnih tema i u aktuelnoj predizbornoj kampanji i opet će neki od toga profitirati a neki stradati nadam se bez tragičnih posljedica kao što je to bilo u vrijeme inforbirua ali kakvo je vrijeme i kakvi smo mi ne bi bilo iznenađenje da bude i gore to gore moglo bi se naslutiti već po žestini negativne predizborne kampanje koja obiluje prijetnjama i crtanjem meta na čelu svima koji se usude da se suprotstave vladajućoj mafijaškoj organizaciji za to postoji bezbroj primjera, ali najbolji su svakodnevni TV nastupi Aleksandra Vučića, koji je mada se lično ne kandiduje nosilac svih lista napredne stranke, koje više ni formalno nije predsjednik. Nečuveno i protivzakonito, predsjednik države, dakle predsjednik svih građana, ne samo da navija za jednu stranku, nego zloupotrebljavajući svoj položaj predvodi najprljaviju kampanju protiv svake vrste opozicije i istaknutih pojedinaca stranačkih ili nestranačkih, bez izuzetka i bez morala. Načinom nedostojnim ne samo državnika, nego ni pristojnog čovjeka. Naznam znam čime je tako razbesneo Vučića, valjda tako što je za laži tužio sudu premijerku Anu Brnabić, koja je samo radila ono što joj je Vučić naredio. Ali na meti se našao Đorđe Miketić, jedan od novih mladih predvodnika opozicije u nemogućnosti da je njega strpa u isti koš sa onim bivšim, koji bi po svaku cenu da se vrate na vlast kako bi ponovo mogli da pljačkaju narod i državu. Javno ga je proglasio moralnom rugobom tvrdeći da o njemu postoji kompromitujući materijal o kojem on kao predsjednik ne sme da govori, ali može samo da kaže da je on jedna ljudska sramota. Uz klasičnu mafijašku prijetnju zna on da ja znam. Već sutra Dan Miketić je telefonskom porukom dobio fotografiju kao insert iz video snimka njegovog intimnog odnosa sa nekom ženom, najverovatnije suprugom, sa prijetnjom da će sve biti i objavljeno ako nastavi kako je počeo. Sad kad znamo šta je to toliko gnusno, o čemu predsjednik ne može detaljno da govori, nema drugi nego da konstatujem da je upravo on ta ljudska sramota već samim tim što se kao predsjednik države time uopšte bavi, a posebno što to pred milionskim auditorijumom pokušava da koristi za politički obračun sa neistomišljenicima. Da ne pričamo o tome kako je on uopšte do toga došao i kako ga nije sramota da se na time navodno zgražava sa televizije na kojoj je to svakodnevna pojava i na kojoj on gostuje u emisiji sa polugolom voditeljkom. Ipak, moram da kažem da posle toga ništa više ne može biti nemoguće, naprotiv, samo se mogu očekivati još gore stvari. Objavio Mile Isakov. Da ne pričamo o tome kako je on uopšte do toga došao i kako ga nije sramota da se nad time navodno zgražava sa televizije na kojoj je to svakodnevna pojava i na kojoj on gostuje u emisiji sa polugolom voditeljkom. Ipak, moram da kažem da posle toga ništa više ne može biti nemoguće, naprotiv, samo se mogu očekivati još gore stvari. Objavio Mile Isakov. Za to postoji bezbroj primjera, ali najbolji su svakodnevni TV nastupi Aleksandra Vučića, koji je mada se lično ne kandiduje nosilac svih lista napredne stranke, koje više ni formalno nije predsednik, Nečuveno i protivzakonito, predsjednik države, dakle predsjednik svih građana, ne samo da navija za jednu stranku, nego zloupotrebljavajući svoj položaj predvodi najprljaviju kampanju protiv svake vrste opozicije i istaknutih pojedinaca. Stranačkih ili nestranačkih, bez izuzetka i bez morala. Načinom nedostojnim ne samo državnika, nego ni pristojnog čoveka, naznam čime je tako razbesneo Vučića, valjda tako što je za laži tužio sudu premijerku Anu Brnabić, koja je samo radila ono što joj je Vučić naredio. Ali na meti se našao Đorđe Miketić, jedan od novih mladih predvodnika opozicije. U nemogućnosti da je njega strpao isti koš sa onim bivšim, koji bi po svaku cenu da se vrate na vlast kako bi ponovo mogli da pljačkaju narod i državu. Javno ga je proglasio moralnom rugobom tvrdeći da o njemu postoji kompromitujući materijal o kojem on kao predsjednik ne sme da govori, ali može samo da kaže da je on jedna ljudska sramota. Uz klasičnu mafijašku prijetnju zna on da ja znam, već sutradan miketić je telefonskom porukom dobio fotografiju kao insert iz video snimka njegovog intimnog odnosa sa nekom ženom, najverovatnije suprugom, sa pretnjom da će sve biti i objavljeno ako nastavi kako je počeo. Sad kad znamo šta je to toliko gnusno, o čemu predsjednik ne može detaljno da govori, nema drugi nego da konstatujem da je upravo on ta ljudska sramota. Već samim tim što se kao predsjednik države time uopšte bavi, a posebno što to pred milionskim auditorijumom pokušava da koristi za politički obračun sa neistomišljenicima da ne pričamo o tome kako je on uopšte do toga došao i kako ga nije sramota da se nad time navodno zgražava sa televizije na kojoj je to svakodnevna pojava i na kojoj on gostuje u emisiji sa polugolom voditeljkom. Ipak, moram da kažem da posle toga ništa više ne može biti nemoguće, naprotiv, samo se mogu očekivati još gore stvari. Objavio Mile Isakov.